Poštovani slušatelji programa Radija Herceg Bosne i naše emisije Opći izbori 2018. Naš današnji gost je doktor znanosti Nevenko Herceg. Doktor znanosti Nevenko Herceg nositelj je zajedničke liste HDZ-a i koalicije stranaka HNS-a za Skupštinu Hercegovačko-neretvanske županije. Aktualni je predsjednik vlade Hercegovačko-neretvanske županije i sveučilišni profesor, član Hrvatske demokratske zajednice, obiteljski čovjek, sin, suprug i ponosni otac troje djece. Gospodine Herceg, dobrodošli u program Radija Herceg Bosne. Lijep pozdrav vama i našim slušateljima Radija Herceg Bosne, napose Hrvatcama i Hrvatima. Sve vas pozdravljam u ime zajedničke liste HDZ-a i koalicije stranaka HNS-a za skupštinu naše Hercegovačko-neretvanske županije. Imam čast i ujedno veliku odgovornost biti nositelj ove liste na kojoj su, mogu slobodno reći, najvećim dijelom mladi i obrazovani ljudi koji su, rekao bih, u zajedništu sa nekolicinom nas iskusniji, spremni preuzeti i osobnu i političku odgovornost za budućnost naše Hercegovačko-neretvanske županije. Kao koalicija koja je i u prethodnom izbornom ciklusu zadobila vaše povjerenje i osvojila najveći broj vaših glasova, u protekle smo 3 godine ovog mandata preuzeli i najveću odgovornost u zakonodavnoj, a i u izvršnoj vlasti Hercegovačko-neretvanske županije. Upravo su naši članovi i u vladi i u skupštini predvodili, rekao bih, proaktivnu politiku i reformske procese koji su obuhvatili svaki dio ove županije, od krajnjeg sjevera do krajnjeg juga, od našeg Neuma i Ravnog preko Mostara do Konjica i Rame. Jedinstven pristup, dosljednost i konačno ostvareni rezultati pokazuju vjerodostojnost ove koalicije u ostvarivanju izbornog programa na kojem smo zadobili vaše povjerenje i dokaz toga je i bijela knjiga koju smo predstavili na klauzuri u Kupresu kao jedan dokument obećanja i ostvarenja. Gospodine Herceg, na što ste posebno ponosni? Posebno smo ponosni na to što su upornim radom HDZ-a i ove koalicije naše stranaka okupljenih oko HNS-a u našoj županiji zaustavljeni dugogodišnji negativni proračunski trendovi. Stabilizirane su javne financije i osjetno je smanjen naslijeđeni proračunski dug i dugovi koji su bili u značajnom iznosu. Takva pozicija omogućila je i značajna ulaganja u materijalno-tehničko opremanje naših škola, naših domova zdravlja i ostalih javnih službi i institucija, poput službe javne sigurnosti, koja je i kadrovski osnažena. Započeli smo i s provedbom aktivnih mjera jačanja socijalne uključenosti i solidarnosti, kako uvođenje mjera zaštite obitelji s djecom. Nakon 20 godina donijeli smo zakon o zaštiti obitelji s djecom i ostvarivanja onih prava kao što je dječji doplatak, naknada za majke u radnom odnosu, novčana potpora za nezaposlene majke, tako i potpornom reintegriranju branitelja kroz različite programe, prekvalifikacije, doškolovavanja, samozapošljavanja branitelja, kao i sufinanciranje zapošljavanja djece poginulih branitelja. A tu su i stipendije za studente i subvencije njihovo smještaje u studentske domove. Napominjem da godišnje županija daje 1650 stipendija, kao i subvencija prijevoza učenika u ovoj županiji, gdje smo preuzeli prijevoz učenika u osnovnim školama od strane općina, što je na godišnjoj razini dodatnih opterećenja 3 milijuna. Uvođenjem asistenata i volontera u nastavi, a politikom prvog radnog iskustva u 3 godine mandata ove vlade, rekao bih da smo omogućili značajnom broju za više od 360 mladih visoko obrazovanih ljudi stjecanje prvog radnog iskustva, te im tako omogućili i olakšali pristup tržištu rada i s tom politikom nastavljamo i dalje. Ostvarili smo, ovo je prilika kazati, i dijalog sa socijalnim partnerima, koji je nakon više godina rezultirao potpisivanjem granskih kolektivnih ugovora sa najbrojnijim sindikatom, onim u zdravstvu, a i onim kojima je vlada poslodavac
s onima u obrazovanju kojima je riješen radnopravni status zaposlenika u obrazovanju i tehnološki višak. Očekujemo i nastavak dijaloga i da, već smo to i dogovorili sa sindikatom policije, da državnih službenika i namještenika. Ostvarili ste prvi put i razvojnu dimenziju županije. To je važno naglasiti da kvalitetnim programom, jasnom vizijom i upornim radom pokrenuli smo i gospodarski razvitak županije značajnim poticanjem. Po prvi put poticanjem malog i srednjeg poduzetništva, ali i uvođenjem pozicije u proračunu za poljoprivredne poticaje i poticaje u turizmu, subvencioniranje zračnog prometa u zračnoj luci Mostar, modernizacija zračne luke, opremanje, otvaranje izravnih zračnih veza, dovođenjem niskotarifnih aviokompanija i čitav niz drugih aktivnosti. Dosta je urađeno, ali ova lista, zajednička lista HDZ-a i koalicije stranaka HNS-a za skupštinu naše županije jednostavno može, mora i hoće bolje. Evo, kad već vi niste spomenuli, ja ću spomenuti vaš odnos prema medijima u protekle tri godine. Stanje u medijima je puno bolje u ovoj županiji. Evo, konkretno ja mogu govoriti o Radiju Herceg Bosne, gdje smo mi konačno, od kako ste vi premijer, stali na svoje noge i ovako, evo, javno vam se želim na tome zahvaliti. Pa ovo naše, ovaj naš susret na ovim valovima našeg radija Herceg Bosne i vrijeme koje je dopušteno, ne dopušta da konkretno govorimo o nizu projekata i aktivnosti koje je ova vlada i ova vlast zakonodavna izvršna uspjela uraditi u ove tri godine, ali najbolje to govore naša djela, najbolje to govore naše institucije i vi koji radite i živite u njima. Tako da je bolje da govore drugi, a ne da, evo, ja kao prvi čovjek izvršne vlasti u ovom mandatnom razdoblju i kao kandidat i nositelj liste za predstojeće izbore na ovoj razini, govorim o tome. Naravno, bit će prigode da govorimo i konkretno o vašoj ulozi, evo, kada su i mediji u pitanju. Recite mi, što je vaš izborni program, što ste, evo, pripremili za ovu izbornu kampanju? Najkraće je naš program i ljudi koji su spremni preuzeti osobnu i političku odgovornost za budućnost, rekao bi, vjerodostojni su, kvalitetni i dokazani ljudi. A glavne točke našeg programa jesu pokretanje gospodarstva i poticanje investicija, zapošljavanje mladih, suzbijanje rada na crno, jačanje prometne infrastrukture u našoj županiji i šire, poticanje malog i srednjeg poduzetništva, razvoj dalji poljoprivrede kao strateške grane našeg gospodarstva, zatim turizma i drugih segmenta našeg gospodarstva. Investicijski potencijal koji je evidentan u našoj županiji usmjerit ćemo ka stvaranju preduvjeta za ravnomjerniji razvitak svih krajeva naše županije, svake naše lokalne zajednice, svakog našeg sela. I ono što želim kazati da smo mi pokazali, a to je najbolje u razgovoru sa čelnim ljudima lokalne zajednice, kako je ovo istinska županijska vlada. I s tim ćemo nastaviti, ako Bog da, i iza, ukoliko naravno dobijem povjerenje naših birača, i iza ovih izbora. Poticat ćemo umrežavanje malog i srednjeg poduzetništva sa središtem znanja, raditi na povezivanju znanja i politike u funkciji gospodarskog rasta, na smanjivanju nezaposlenosti, zaustavljanje odlaska mladih i negativnih demografskih trendova. I ono što želim u tom kontekstu reći, nema razvitka bez rasta i konkurentnosti radne snage i bez kvalitetnog sustava obrazovanja koji odgovara potrebama tržišta rada. Ne trebamo obrazovati ljude za biro za zapošljavanje i za odlazak vani. Zato nam treba kvalitetno obrazovanje, prilagođeno, reformirano, koje mora biti prioritet svih koji sudjeluju u obrazovnom procesu. Od onoga osnovnoškolskog do visokoškolskog obrazovanja. Pri tome želim i reći ovo, držeći se one maksime kako je ulaganje u obrazovanje najbolja investicija za našu budućnost. Gospodine Herceg, što je vaš naglasak u obrazovnoj politici? U vođenju obrazovne politike zalagat ćemo se za to da mladi ljudi kroz obrazovanje dobiju vještine i znanja koja traži tržište rada.
U protivnom, ne bude li imali mogućnost za zapošljavanje i dalje će napuštati ovaj kraj, a to je ono što želimo spriječiti i sačuvati našu obitelj. Kada ste već spomenuli obitelj, u vašem programu naglašena je upravo uloga obitelji. Obitelj je temelj našeg društva, temelj našeg nacionalnog identiteta i opstanka na ovim prostorima. Zajednička lista i koalicija stranaka HNS-a nastavit će i dalje provoditi proaktivnu politiku u području socijalne skrbi o obitelji, posebno obitelj s djecom i zaštite majčinstva, ali i osoba sa posebnim potrebama i invaliditetom, zaštite prava naših branitelja, stradalnika Domovinskog rata itd. I na samome kraju ovoga razgovora, gospodine Herceg, ako želite, izvolite se, obratite vašim biračima. Svakako, hvala vam na tome. Želim reći da u proteklom mandatnom razdoblju stali smo, što bi naš narod rekao, na vlastite noge, pokazali kako uz jasnu viziju, prave motive i zalaganja moguće je uspraviti se i koračati naprijed. To govore naši rezultati, naša djela, naš rad. Stoga zajednička lista HDZ-a i koalicije stranaka HNS-a za Skupštinu Hercegovačko-neretvanske županije, rekao bi nadstranačka je koalicija, naša je zajednička stranka Hrvatski narod u domovini. Poštujmo jedni druge i prihvaćajmo razlike koje postoje među nama. Spremni smo nastaviti kontinuitet dosadašnje vjerodostojne politike HDZ-a i HNS-a u našoj županiji i na temelju vašeg povjerenja, poštovani birači, u zajedništvu preuzeti osobnu i političku odgovornost za našu zajedničku budućnost, ostanak, opstanak i razvitak u HNŽ-u, Hercegovini i u domovini. Zato vas pozivam da 7. listopada iziđete na izbore i date povjerenje zajedničkoj listi HDZ-a i koalicija stranaka HNS-a za Skupštinu Hercegovačko-neretvanske županije. I ono što želim na samom koncu reći, da zajedništvo naroda za listu HDZ-a i koalicije stranaka za Skupštinu Hercegovačko-neretvanske županije. Poštovani slušatelji, naš današnji gost bio je doktor znanosti Nevenko Herceg, nositelj zajedničke liste HDZ-a i koalicije stranaka HNS-a za Skupštinu Hercegovačko-neretvanske županije, aktualni predsjednik vlade Hercegovačko-neretvanske županije i sveučilišni profesor te član Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Herceg, hvala vam lijepo što ste sudjelovali u emisiji Izbori. Hvala i vama i uvijek je zadovoljstvo doći u studio našeg radija Herceg Bosne i obratiti se vašim slušateljima.